Tradicionalno svake godine, u travnju ove godine, evo to je znači od 22. do 24. travnja, sajamski prostor Pampas mjesto je okupljanja i susreta županijskih lovačkih saveza, športsko-ribolovnih saveza, komercijalnih izlagača s programom lova i ribolova, turističkih zajednica, županija, gradova i općina i streljačkih društava. U istom tom terminu, naravno na ovom sajamskom prostoru, je i sajamska priredba koja posjetiteljima pruža mogućnost susreta s brojnim automobilima, motorima, skuterima, kao i onom ukupnom ponudom i novitetima prateće industrije. No više detalja o 17. Saloriju, 24. motomobilu, reći će nam direktor Osječkog sajma Alen Lukašinović. U ovo post-covidovsko vrijeme, osim da nakon kiše dolazi sunce, tako i kod nas u sajamskoj industriji, a posebno mi je drago što, evo, nakon dvije posne godine, 17. Salori, 24. motomobil, priredba na najljepši jedan način pokazuje nas, Slavonce, našu dušu, osjećane, naše ono toplo srce i sve, i sve ono što mi značimo i što značimo za grad Osijek i Osječko-baranjsku županiju. S jedne strane imamo naše izlagače, imamo jedan transformacijski ili tranzicijski proces, imamo naše korisnike, naše posjetitelje i sve ćete to vidjeti u naredna ta tri dana od petka do nedjelje. Nama je najvažnije, pogotovo našem upravnom odjelu za gospodarstvo, je najvažnije kada nam se naši gradovi prijatelji najave da dolaze, baš dolaze prvenstveno zbog ove dvije manifestacije, a onda će s nama odraditi sastanke vezane za gospodarstvo. To pokazuje da ova manifestacija ima regionalni značaj i meni je drago da je ona međunarodna i mi to stvarno vidimo i u nekakvom gospodarskom smislu. Druga stvar koja je nama draga u gradu Osijeku, da je vjerojatno ovo jedan od posljednjih sajmova u ovom prostoru, da idemo u nove prostore zajedno sa županijom i to će biti puno ljepši i prikladniji prostori od ovih. Vjerujemo da i sajmska manifestacija, kao što je i kolega rekao, u novom sajmskom prostoru će pokazati sve ono što mi imamo. Stoga želim svim našim izlagačima uspjeh na ovoj sajmskoj manifestaciji, našim sponzorima, našim organizatorima, suorganizatorima, da naprave manifestaciju kako smo navikli da se na ovom prostoru događa, našem Lovačkom savezu županije koji dobro radi i gospodari zajedno sa nama, svim zajedničkim lovištima na području naše županije i imamo impresivne rezultate, kao i našim športsko-ribolovnom savezu županije, kao i predsjedniku Hrvatskog ribolovnog saveza koji će organizirati jednu veliku i značajnu manifestaciju. Znači, vraćamo se nekim našim pozicijama koje smo imali i vjerujemo da će svi naši posjetitelji to prepoznati.